Danas vrhunac toplinskog vala u Rijeci. Prvi put u povijesti mjerenja temperatura zraka u lipnju dosegla 38 Celzijevi stupnjeva. Na riječkom lukobranu postavljena javna gradska špina. Grad Crikvenica dodijelio priznanja za 7 učenika generacije. Bakarske patke proširile obitelj, izleglo se 18 pačića, 10 od jedne i 8 od druge patke. Sutra na Kvarneru prolazno na oblačenje koje može donijeti poneki pljusak, temperature do 33 Celzijeva stupnja. Za područje Kvarnera na snazi je narančasti meteo alarm. U Rijeci je temperatura iznosila čak 37 stupnjeva. Kako vi podnosite današnji dan? Imate tu i šešir, štitite se? Super, imam šešir ovaj koji imam i ok. Ljeto je, mora biti vruće. A ja dobro podnosim vrućinu, ja ne podnosim hladnoću. Neki su se štitili šeširom, drugi kišobranom. For the sun, yes. I have it for the sun. Osvježenje su građani potražili na gradskoj špini. Zbog vrhunca toplinskog vala, riječke su plaže jutros bile pune. Svaki dan ste ovdje? Svaki dan. Ujutro već u 7 sati. Godinama, da. Kako vama padaju ovako visoke temperature? A u 10 pobjegnemo doma. Ja ne podnašam i ja sam već u 7:15 u moru i u 10 idem kući radi zdravstvenih razloga. Upravo je to jedan od savjeta liječnika. Da izbjegavaju ove najtoplije sate, znači da pogotovo ovi kroničari da ne izlaze baš van ako ne moraju oko podneva ili između 10 i 4, ba da se klone nekih najvećih vrućina, da se puno tekućine pije, znači da se pazi na hidraciju, malo pripazi na svoju kroničnu terapiju za tlak. Zbog vrućina povećao se broj liječničkih intervencija. Imamo i dosta, da pogotovo ovih starije populacije, znači to su obično pacijenti koji imaju povišen krvni tlak, šećer i ostale bolesti i onda oni naravno izlaze po najvećem suncu, bude im loše, pozlije im, padne im tlak. Ovo je drugi najtopliji lipanj u Rijeci od kada postoje meteorološka mjerenja. Odmah iza 2003. godine, to je isto ta godina kad je bio tu Sveti Otac, jedna od najtoplijih godina u Europi. Samo jedan dan manje će biti u lipnju, 2003. godine bilo je 23 vruće dana kad temperatura zraka pređe 30 Celzijevih stupnjeva, ove godine će biti 22. Također današnjih 37 stupnjeva u Rijeci je izvanredno visoka temperatura. Što je vrlo neobično da u lipnju temperatura zraka bude 37 Celzijevih stupnjeva i prema podacima koje imamo, najviša temperatura zraka u Rijeci koja je zabilježena u lipnju, dakle govorimo sada baš samo o 6. mjesecu, je bila 12.6.2003. godine kada je Ivan Pavao II. Posjetio Hrvatsku i tada je ona bila 36,7, a ona je sada dok mi govorimo 36,6, vrlo vjerojatno će još malo porasti. Srećom sutra stiže blago osvježenje, noća će zapuhati umjerena do pojačana bura, a sutra će se maksimalna dnevna temperatura spustiti za 5 do 6 Celzijevih stupnjeva. Za ljetnih vrućina najbolje je osvježiti se vodom, a Riječani će to moći učiniti i na Lukobranu, gdje je Rotary klub Rijeka u suradnji s gradom Rijeka postavio novu javnu špinu. Imamo dosta ciljeva kojima težimo ispunjenju. Jedan od tih je osiguravanje pitke vode za svakog čovjeka na planetu Zemlje. Ovaj projekat ovdje upravo objedinjava to rotarijanstvo, način našega djelovanja, objedinjava riječku vodu kao brend. Ovo je jedna od 50 javnih špina koje se nalaze na riječkom području. Kvaliteta same vode je po mišljenju mnogih stručnjaka neupitna. Ustanovljeno je da vodu koju mi pijemo ovdje u Rijeci, ona 3 godine se nalazi u kavernama Gorskog Kotara. Znači kiša koja sad pada, nakon 3 godine je mi pijemo tu. I ovo bi trebao biti jedan brend turistički u svim časopisima. Riječka voda malo pomalo postaje turistički brend, a možda i atrakcija, s obzirom da mnogi strani turisti rijetko imaju priliku napiti se vode iz špine. Ova špina koju je Rotary poklonio gradu Rijeci, ali rekao bih i svim građanima koji u velikom broju koriste naš Molo Longo, jedno od najdužih šetnica u našemu gradu. Svako će imati naravno svoje mišljenje o arhitektonskom rješenju. Mislim da se uklopila u ovaj industrijsku riječku baštinu.
Za ideju i inspiraciju dizajna javne špine zaslužan je Gordan Resan. Grad Rijeka je posebno inspirativno mjesto u kojem se dešavaju, propadaju, pojavljuju se nove industrije. Kao što vidite, ove dizalice sve oko nas, tamo iza vas. To je upravo ono što zapravo je reminiscencija ove cijeloj špini, pa i podest koji je asocirao te zupčanike, koji su isto tako simbol na neki način rada i života i starih majstora koji su ovo mogli nekad napraviti, a evo danas je pokazalo da mogu i danas. Lokacija je izabrana radi upotpunjavanja i aktiviranja svih dijelova riječkog lukobrana i u suradnji s lučkom upravom. Mi smo to odmah prihvatili jer smo shvatili da je zaista hvale vrijedan projekat. To je projekat u biti svih generacija i to je projekat za građane grada Rijeke i za turiste koji dolaze u naš grad. Prema riječima riječkog pisca i kroničara Josipa Završnika, stranac koji se napije riječke vode dobije volju za ostati i oženiti se u Rijeci. Sinoć u dječjoj kući započeo dječji festival Tobogan, koji u sljedeća dva tjedna donosi brojne kreativne i zabavne radionice za djecu. Jedan od njih je kreativna radionica animiranog filma za animacija pod vodstvom Martine Meštrović. Mogu se pohvaliti da je svaki put jako veliki interes za nju, ali djeca vole animirane filmove i zabavno im je raditi animirane filmove. Nekako smo smislili radionicu da bude zabavna, da nešto nauče, da nauče o animiranom filmu, o kadrovima, o procesu, o svim elementima koji čine animirani film. Tehnikama tradicionalnog crtanja rukom do zabavne stop trik animacije, odnosno oživljavanja neživih ili izrađenih predmeta, djeci ovakvu radionicu čini lijepim iskustvom. Crtali smo, izrađivali, radili smo sada neki animirani film. Naučila sam napraviti lop i naučila sam raditi animirani film. Napravili smo od kartona kuće i sad imamo mobitele, aplikacije preko kojih animiramo, dodavamo zvukove te šta nam nije dobro izrežemo te se zabavljamo. Uglavnom sam sad sve naučio, jedino sam znao graditi kuće od kartona. Za izradu filmova korišten je klasičan pribor poput plastelina, kartona, bojica, raznih ukrasa, no primijenjena je i moderna tehnologija. Namjera je radionice da oni u biti rade mahom na svojim mobitelima, da mobitel koriste na taj kreativni način i da neko od njih možda može i doma napraviti mali animirani film. Prvi korak pri realizaciji filma je gradnja zamišljenog svijeta. Kao što možete vidjeti, ove cure su radile kao ulicu. Imali smo zadatak napraviti neke kuće, ulicu, da bi to kao mobitelom slikali i to bi kao trebalo izgledati kao film. Tu se događa da auto hoće zgaziti Miša, ali ga mačka spasi. Tako da ga gurne. Čovjek šeta cestom i vidi kao vrt. I približava se vrtu i uzme lubenicu, te ga čovjek čemu taj vrt pripada vidi kroz prozor i ode ga van uhvatiti. Art Kino u suradnji sa dječjom kućom kroz ovakve radionice djeci pruža praktično znanje i budi za animaciju za samo stvaranje filmova. Jedan dosta dobar način kako djeci objasniti filmski pokret, odnosno pokret općenito u filmu, jer se svaki film sastoji od sličica. A konkretno u ovoj animaciji djeca sličicu po sličicu animiraju i tako dobiju uvid u stvaranje nekakve iluzije pokreta. Radionica za animacija traje 3 dana. Svi zainteresirani mogu popratiti sve o nadolazećim radionicama na službenim stranicama Dječje kuće Rijeka. Ljetne praznike, osim za odmor, sudionici hakatona koje je započeo u Centru tehničke kulture iskoristili su za učenje i druženje. Riječ je o natjecanju u kojem djeca i mladi pronalaze rješenja za konkretne probleme iz svakodnevnog života. Rješavamo probleme vezane uz 5 tema. Moj kraj, pametno sve oko nas, problem sa zrakom, buka i Kvarner se igra. Stari koji već nešto znao koriste Arduino, Mikrobit, razne senzore i slično, dok mlađa djeca se više baziraju u nekom crtanju, koriste iPadove za crtanje, digitalne fotoaparate, nešto fotografiraju, snimaju. Hakaton je namijenjen djeci od 9 do 17 godina.
Ovo je osmišljen u stvari hakaton, ali u obliku kampa koji treba od ponedjeljka do petka i djeca su tu od 8 do 16 sati. Možda su oni još malo premali uzrast za imati baš neki 24-satni hakaton, tako da je prilagođeno toj dobi i adekvatnije da su u stvari ovdje kad nema škole, zbrinuti su, nisu samo na igricama, nego ipak i nešto korisno pokušavaju napraviti, riješiti tako. Sudionici su podijeljeni u timove od 3 do 5 članova. Jedan od problema koji mali znalci rješavaju je zagađenje zraka. To je veliki problem. Svuda u svijetu, ne samo u Hrvatskoj. Tako da smo mi prvo odlučili napraviti ova tu sprava. To je detektor vlage i temperatura. Ovo je Arduino kompjuter i on putem njega radi. Tu je kod za taj ovaj isti program. Na detektor se spaja vjetrenjača koji je dizajnirao drugi dio tima. Uzet ćemo kao ugljen, zato što je on crn, pa ćemo malo ga ostrugat. I dok se ta vjetrenjača kao vrti ovako, sad, onda će kao taj zrak, zato što je taj ugljen, će ići ovako dalje i onda će se vidjeti koliki je postotak zapravo zagažen. Kroz proces realizacije ideja prati ih i Šajeta, jedan od mentora, koji je oduševljen njihovim idejama. Kad ja vidim kako oni isprogramiraju nešto, evo vidiš Šeta, to smo napravili na ekranu, još samo to treba prebaciti na ovaj uređaj. I on se vidi na uređaju kolika je temperatura. Meni to ono nepojmljivo. Djeca su izradila i stroj koji mjeri buku. Naprimjer, kad se sad zaderete, vjerovatno će doći do žute ili narančaste. Pokazali su nam kako raditi s mikrobitima, pokazali su nam kako spajati žice i kako izbrusiti komad ovog drveta, tako da možemo napraviti, na primjer, stroj. Najmlađi su izrađivali riječke suvenire i društvene igre. Natjecanje se održava u sklopu projekta Story po svoju i trajat će do petka kada će stručni žiri odabrati najbolje ideje. Pobjednički timovi osvojit će vrijedne nagrade u vidu računalne opreme. Svečano je bilo u dvorani Zora u Crikvenici, gdje su dodijeljena priznanja učenicima generacije dviju crikveničkih osnovnih škola i svih usmjerenja srednje škole doktora Antuna Barca. Iznimno nas veseli uspjeh svih naših učenika. Naravno, svjedoci smo da oni svake godine ostvaruju iznimno zapažene rezultate na brojnim natjecanjima i promiču ime svoga grada diljem Hrvatske, ali i šire. Također, veseli činjenica da svake godine sve više raste interes učenika za naše gradske stipendije, a naravno znamo da je izvrsnost jedan od kriterija. Sedam najboljih dobilo je srebrnjak i simboličnu nagradu. Jedan od njih je i Kristijan Bakarčić, maturant opće gimnazije kojemu je u planu upisati studij povijesti u Rijeci. Mislim da jesam se jače potrudio tijekom ove 4 godine, da sam nastojao baš istaknuti se. Nije baš da sam ubitačno puno truda uložio sam koliko se tražilo i to mi se isplatilo. Antonela Devčić je ljubav prema kulinarstvu i dokazala završivši ovaj smjer kao učenica generacije. To me od uvijek onako vuklo i to sam i upisala, to mi super ide, tako da eto sad ću još 3 godine raditi pa ću upisati VKV, visoku kuharsku kvalifikaciju, pa ćemo biti dalje. Nagrađena su i dva najbolja osmaša crikveničkih osnovnih škola, Dino i Kristina. Trudila sam se i zahvaljujem se svim učiteljima koji su me podržavali i poticali u radu i želim se upisati u Sušačku gimnaziju u Rijeci opći smjer. Trebalo je puno truda i rada i svega toga da se dobije to. Planiram ići u Rijeku u neku gimnaziju ili u strukovnu školu, tehničar za mehatroniku. Iza svakog uspjeha stoji puno truda i zalaganja. Zna to i nova ravnateljica Crikveničke srednje škole, ne krijući zadovoljstvo uspjehom svojih učenika. Iznimno sam ponosna i sretna što su naši učenici danas nagrađeni u smjerovima kuhar, vodoinstalater, hoteljersko-turistički tehničar, ekonomist i gimnazijalac. Upisi su pred nama i ova Crikvenička škola s veseljem očekuje nove učenike. Pozivamo sve osnovnoškolce, osmaše da dođu kod nas, ima mjesta, dobrodošli ste i naravno deficitarna zanimanja, još dobivaju stipendije naše hotelske kuće u Jadran, tako da dođite, upišite se kod nas.
Većina nagrađenih učenika korisnici su stipendija koje im dodjeljuje grad Crikvenica u iznosu od 500, odnosno za studente 800 kuna. No tu potpora grada ne prestaje. Jer imamo i niz mjera kojima potičemo zapošljavanje mladih ljudi, pa svi oni koji su završili srednjoškolsko obrazovanje i time nekako stekli zvanja i odlučili se krenuti na tržište rada, naravno i njima stojimo na raspolaganju. Poželimo ovim mladim ljudima još puno uspjeha u daljnjem školovanju i radu. Dvije pačije obitelji žive sretan život u Bakru, gdje su se trajno nastanile, a sada i proširile. Na svijet je stiglo 18 pačića, 10 od jedne i 8 od druge mame patke. 25.6. evo sad pred par dana, baš na dan otvorenja Margaretinog ljeta, tu smo sjedili negdje u popodnevnim satima i izašle van sa mladim. Pa ja sam bio tako sretan ko da sam dobil unučiće. Odmah sam častio cijelu gostionu. Tek izlegli pačići postali su glavna atrakcija u Bakru. To je tako lijepo. To svi dojdu u Bakar slikat. Kogod prođe, niko ni ravnodušan. Svi se odmah mobitele slikaju, gledaju, pokazuju jedan drugima. Pun Facebook svuda. Zahvaljujući Franji i Miljenku, koji su početkom godine izgradili kućicu za zaštitu pačića, pači obitelji sada imaju veće šanse za preživljavanjem. Tu su bile najprije jaslice, pa smo iskoristili taj splav da napravimo tu kućicu gore. I tako smo došli na ideju da te patke prežive, u stvari pačići da prežive. I sad dođe sa tim malim pačićima, izađe van, ali to i galebi im sve pojedu, u stvari te sve mlade. Pa smo došli na ideju, evo Miljenko, Husan i ja, da bi bilo pametno da je tu u jazu, napravimo jednu kućicu i da ih pokušamo pridobiti da se tu gnjezde. I uspjeli smo. Svoj novi dom patke koriste kada nema promatrača. Već pratimo mi to par mjeseci kako one dolaze i potajno one u stvari sakrivene. Nikad nisu htjeli kad bi ih neko gledali da uđu u kućicu, nego bi uvijek onako šetali okolo i na jedan put nestane. Kao i njihovi promatrači, patke ovih dana izbjegavaju velike vrućine, pa tako većinu dana provode u svom novom domu. Na vodi ih se može vidjeti ujutro i u večernjim satima. Gradska tvrtka Rijeka Plus upravlja s nešto manje od 6000 parkirnih mjesta diljem grada. Koja su podijeljena na otvorena parkirališta, na parkirališta pod rampama i na garažno-parkirne objekte. Znači tu govorimo o garažama Zametkan 3D i Zagrad B, koja je jedna od najtraženijih lokacija upravo što se tiče naših gostova. S obzirom na pojačan promet te dolazak turista u Rijeku, Rijeka Plus je prilagodio svoje web stranice. Obzirom da je Kvarner poznata destinacija kao poželjna destinacija naših susjednih zemalja, mi smo lansirali jedan dio web stranice sa osnovnim informacijama o parkiralištima za sve one koji dolaze u Rijeku. Turisti najčešće kupuju tjedne karte. Najčešće traže parkirališta, odnosno mjesta gdje će ostavljati svoja vozila tjedan ili dva, jer vrlo često putuju katamaranom na nekih od naših kvarnerskih otoka, pa se ta ideja sama po sebi nametnula kao nešto što je dobrodošla pomoć za goste. Posebne parkirne karte namijenjene su privatnim iznajmljivačima. Da Rijeka Plus nudi i uslugu parkirnih karata za naše iznajmljivače, odnosno za sve osobe koje imaju apartmane na području naplate. Dakle, te turističke karte koje se mogu nabaviti za 350 kuna omogućuju iznajmljivačima jednu dodanu vrijednost još na njihovu uslugu, odnosno kupnjom te karte oni prema Rijeka Plusu prijavljuju registracije svojih gostiju i na taj način osiguravaju im parkirno mjesto. Premda većina gradova na Kvarneru ljeti povećava cijenu parkiranja, u Rijeci je cijelu godinu ista. Od 3 kune u najjeftinijoj zoni pa do 10 kuna u nultoj zoni gdje je maksimalno ograničenje 120 minuta. Međutim, ono što naše goste zanima su tjedne ili dvotjedne karte. Dakle, tjedna karta koja se može kupiti za 170 kuna ili dvotjedna karta za 340 kuna. Uskoro će se u distribuciji naći leci s korisnim informacijama o parkiralištima. I dok se javnost tek oporavlja od koncerta Parnog valjka, održanog u čast Akiju, Pulska arena već se priprema za novi glazbeni spektakl. Riječ je o inačici festivalskog koncepta Secret Project, koji donosi najaktualnija house i techno imena. Festival počinje u četvrtak i traje do 6. srpnja. Izabrali smo Pulu jer nam se prije svega sviđa taj ambijent, pogotovo prekrasna arena.
nastup u areni ne bi odbio zasigurno niti jedan izvođač, kao ni posjetitelj. Pažljivo smo birali izvođače i bit će to predivnih 6 noći. Upravo će početak festivala obilježiti audiovizualni spektakl kao potpis promotora Alde i Insomnijaka nastupom južnokorejska atrakcija Peggy Go. Nakon toga će nastupiti najveća svjetska DJ zvijezda iz naših krajeva Solomon, koji je trenutno i jedan od najpopularnijih izvođača ovog žanra. Predartisti sa svojim nastupima počinju u 19 sati, a glavne zvijezde oko 23 sata. After party organizirat će se u Zero Strase. Sama organizacija je krenula tek 1.4. Čisto za informaciju, dakle, ovakvi tipovi događanja se inače organiziraju i promotivno koncipiraju pa godinu dana unaprijed. Dakle, u tom kontekstu, u našim nekakvim vizijama, odnosno očekivanjima, prodaja karata je više nego dobra, ali isto tako u samom početku kada smo stvarali bazu, bili smo sigurni da se kompletan asortiman karata neće prodati. Dakle, to bi bilo iluzorno očekivati. Nama je ključno da u ovoj prvoj godini postavimo zdrave temelje na kojima ćemo graditi uspješnog samog festivala tijekom narednih godina. Podaci za sada govore kako će najveći broj posjetitelja doći iz Hrvatske, ali valja istaknuti kako će među posjetiteljima biti gosti iz 50-ak zemalja, a tu su Jamajka, Brazil, Australija i slično. To nije uopće začuđujuće, jer ovakav tip glazbe privlači specifičnu ciljnu skupinu koja se ne libi preći pola svijeta da bi doživjela vrhunski doživljaj koji festival nudi. Podršku događaju dao je i prvi čovjek grada Pule. Pula je svjetski grad, ovo je na neki način svjetsko prvenstvo, tu upravo takve vrste glazbe i dolazi u Pulu, mi smo domaćini, to je zaista za nas velika čast. Prema tome, Pula na svjetskoj mapi moderne glazbe, da tako se izrazim, bit će puno ljudi, puno gostiju, različitih gostiju. Ono što je nama važno i drago, to je da ste izabrali Pulu da bude dio te cijele organizacije i priče hvala organizatorima na tome.